Košarkaši Vrijednosnica Osijek u bijelim dresovima očekivano su svladali zadarsku momčad Jazina, koja se nalazi u sredini ljestvice, ali domaćin je još jednom pokazao da ima kvalitetu koja uz Dubrovčane odskače od ostatka prve lige. Nisu domaći nastupili kompletni jer su neki igrači i dalje ozlijeđeni, ali širinu klupe imaju pa trener Osječana nije imao većih problema. Izabranici trenera Srđana Helbiha dobro su otvorili utakmicu, zabijali su lagane koševe, pa su već nakon 10 minuta igre imali plus 8, a na odmor su otišli sa 14 koševa prednosti. Pobjeda niti jednog trenutka nije bila upitna, pa su ponovno mogli zaigrati svi igrači s klupe, a od onih najboljih izdvojit ćemo Bretforda sa 20, Budimira sa 17 i Flanjka koji je ubacio 15 poena. Osječani su najveću prednost imali u drugoj četvrtini 18 koševa, pa su Zadrani uspjeli smanjiti na 9 u jednom trenutku i to je bilo najviše što su mogli napraviti u Osijeku. Konačan rezultat bio je 93-77 za Brokere, a pobjeda je mogla biti i puno uvjerljivija. Osječki sastav tako je ostao na 4 poraza i 15 pobjeda, te zaostaje za vodećim Dubrovnikom koji ih je pobjedio u dvije utakmice i ima samo jedan poraz u sezoni. Sljedeću utakmicu Vrijednosnice Osijek igraju u subotu ponovno u Gradskom vrtu protiv ekipe KK Zagreba.